da ću postati pjevačica znala sam onog trenutka kad sam na maturalnom izletu otpjevala pjesmu Any Song od Johna Denvera. I onda su svi počeli aplaudirati. Ja sam kao da sam letjela, evo, kao da sam unaprijed nosila ovo djelo i onda sam rekla, to je to što želim raditi. I stvarno je od onda tako krenulo. Malo čudno, a? Spojila sam u glazbi i glumu i sviranje i komponiranje i pjevanje i pisanje za film, tako da stvarno živim svoj san. Znao sam, ja mislim da sam imao 5 godina i ispred fireplace, ispred kamina sam pjevao. Uvijek uglađeni film, baš stvarno pravi mamin sin, a mama ipak zna najbolje. Ne znam zašto sam to tako pjevao srčano i tako radosno. Mislim da je to bio neki trenutak kad su svi skužile se bav glazbom, a ne samo ja. Tako da, sorry mama, tata, tako je kako je. Ja jedino što želim je baš baviti se glazbom. Stvarno želim da ja tebi zapijam, da te dotaknem, da kažeš meni je ovo baš lijepo. Jednostavno želim skupiti neki određeni broj ljudi oko sebe koji će stvarno uživati u onome što ja radim. Ja se danas osjećam svemirski. Pazi, od mene neš dobiti, ali to ti ozbiljno sad kažem, normalan odgovor ako mi ne daš 10 rečenica da ti kažem, jer ja ne znam kratko pričati. Polako, ajmo još pitanja. Mislim da me najbolje opisuje stih... Vino i gitare? Šalim se, ne, mene opisuje zapravo svaka pjesma koja je onako tužna. Nekako to najbolje proživljava. Bez vode što je, vatra bez vode što je, čovjek bez duše tko je. Pa pjevala sam je prekjučer. Nemoj to snimat. Godine su to, godine. Najveća vrlina. Sve ono što mi je najteže, volim pretvoriti u nešto korisno. A stvarno volim ljude i volim pomagati ljudima. A najveća mana mi je... Previše vjerujem ljudima. Možda. Jeste. Preemotivna sam. Užasno me živcira. Glazba koja pokušava kopirati nešto što je trenutno in. Žao me što ću ovo reći na glas, mislim da će me ljudi zamrziti, ali ne podnosim rock. Ajmo to tako reći, nekako heavy metal i taj neki spektar, nemojte me gledati. Nemojte se ljutiti na mene, stvarno nemojte, ali ne volim. Duet mog života bio bi s Clint Eastwoodom. Apsolutno i bez razmišljanja Sam Smith. A ja? Pa ako me zamoliš, može. Toma, čabiš kanto s manun jedan duetić. Za nije očito. Hvala Toma, baš si super, ono. Moja pjesma za ovogodišnju Doru je možda najposebnija po tome što u sebi, osim engleskog, sadrži i dijalekt koji govori samo 10.000 ljudi na svijetu. Moja pjesma bi meni najposebnija na Dori bila upravo iz razloga što ima jako, jako dobar tekst. Kada bih pobjedila, optrčala bih 10 krugova na stadionu, što nisam jako dugo. Osio bih onu statu i govorio bih, hej, ja pobjedio na Dori. Ako budem posljednja, slavit ću u pravom astronautskom odijelu. Nosit ću nešto drugo u svojoj ruci i nazdravit ću svima i reću vam hvala i doviđenja. Ovo iskustvo mislim da će ostati opisano riječju svemirsko. Koja riječ? Nevjerojatno. Jer već je sad tako.